Kad govorimo o Židovima, ujedno govorimo i o židovskoj religiji. A o židovskoj religiji govorili smo već više puta. Vjerojatno poznajete neke važnije događaje i likove iz povijesti izraelskog naroda. Abraham, Izak, Josip Egipatski, Mojsije, Isus, Marija, apostoli. Povijest židovstva počinje s Abrahamom i Mojsijem. Bog je na poseban način izabrao izraelski narod za svoj izabrani narod. Postupno se objavljivao i pozivao Izraelce na vjernost savezu koji je više puta sklapao sa svojim narodom. Bog je svoju volju objavio na Sinaju, a ona je sadržana u Bibliji i u Talmudu, zbirci zakona, pravnih propisa i drugih znanja. Židovska Biblija jest ono što mi, kršćani, nazivamo Starim Zavjetom. Budući da ideja saveza ima središnje mjesto, možemo reći da se židovstvo usredotočuje na pitanje o tome kako živjeti u ovome svijetu. Kako živjeti ovdje i sada u skladu s očekivanjima što ih Bog ima prema svom izabranom narodu. Zbog toga židovstvom dominiraju obredi i etika, pravila ponašanja. Židovi svoju povijest počinju s Abrahamom, Izakom i Jakovom, koje nazivaju patrijarsi ili praoci. Mojsija pak drže najvećim prorokom. On je od Boga primio 10 zapovjedi na gori Sinaj, gdje je Bog sklopio savez sa svojim narodom. Temeljni pojmovi židovstva. Simbol židovstva je Davidova zvijezda. Utemeljitelji Abraham i Mojsije. Vrijeme i mjesto nastanka. Vrijeme Starog Zavjeta, a područje malo šire od današnjeg Izraela. Božanstvo Jahve. Bogomolja ili mjesto za molitvu je sinagoga. Sveta knjiga Biblija, samo Stari Zavjet, Tora i Talmud. A sveti dan subota ili šabat, dan tjednog odmora posvećen Bogu i obitelji. Pobožni Židov nastoji voljeti Boga čitavim bićem i ta je ljubav izražena u stvarnoj pokornosti Božjem zakonu u svagdanjem životu.